Ruskog ministra odbrane Sergeja Šojguja su u razgovoru za medijsku kuću TV Zvezda Ruskog ministarstva odbrane pitali kako će se rat završiti. Njegov odgovor izrazan je u kasnim emitovanjima. Na dodatno pitanje koliko brzo se onda može očekivati mir u Ukrajini, Šojgu se okrenuo i napustio prostoriju. Zapadni analitičari veruju da ruski predsjednik Vladimir Putin želi otežati rat koliko god to bude bilo moguće, kako bi oslabili na otpore koje zapadne zemlje pružaju Ukrajini i kako bi se zemlja iscrpila konstantnim stanjem. Da bi podrška Zapada u Ukrajini sa vremenom mogla oslabiti, dao je naslutiti i predsjednik Češke, koji je izjavio da očekuje da će se zapadna podrška Ukrajini sa vremenom smanjiti. Prenosi u sredu Nemački list, što je jedna od prvih izjava neke članice NATO-a, koja ukazuje na mogući pad podrške Kijevu.